Ako sindikati nemaju veze s njima, sa ovime, onda zašto bi mi s njima pregovarali? Onda oni nisu predstavnici radnika. Ono što isto tako treba reći, znači, doista pozivam radnike da krenu sa odvozom. Uprava je spremna odmah prihvatiti 5 od 11 novih zahtjeva. Ono što mogu razumjeti jest situacija gdje radnici čistoće se solidariziraju sa troje radnika koje su pogriješili. I oko toga nema isto tako spora. Ono gdje ima spora je koliko je trebala biti teška sankcija za to. Sankcija koju je uprava donijela je bio otkaz. Radnici smatra da su trebali dobiti opomenu pred otkaz, znači nekakvu stegovnu mjeru. I mogu to razumjeti. I u tom smislu je uprava povukla svoju odluku. Radnici čistoće koji su bili u spontanom štrajku u ponedjeljak su rekli da to je ključan zahtjev da bi nastavili raditi. Taj zahtjev se dogodio. Koja je poanta sindikata koji kažu da nisu imali niti informaciju, niti imaju ikakav utjecaj na ovo što oni ne mogu nazvati štrajk, a što je drugo nego štrajk? Zašto ne mogu nazvati štrajk? Zato što je nezakoniti. To svi vrlo dobro znaju. Zato iz te perspektive uprava će danas prijaviti sudu ovaj nezakoniti štrajk. Onda u tom smislu, po njima i po nama, trošak plaća radnika koji su u štrajku, a govorimo o 100.000 eura dnevno, snosi sindikati.